Svakako svima u HDZ-u bitno je da ovi izbori proteknu transparentno u demokratskom duhu, otvoreno svim kandidatima. O samom procesu reći će nam više Sunčana Glavak, savjetnica aktualnog predsjednika HDZ-a, gospodina Andreja Plenkovića, EU zastupnica. Dakle, koliko je bitno da ovi procesi budu otvoreni, transparentni i hoće li infrastruktura na terenu, govorimo o gradskim odborima, županijskim odborima, prostorima biti otvoreni svim kandidatima? Apsolutno. O tome je govorio danas prvo na sjednici predsjedništva, a potom i sjednici nacionalnog vijeća i aktualni budući predsjednik HDZ-a, uvjerena sam, gospodin Andrej Plenković, da procesi moraju biti demokratski, moraju biti transparentni. Glavno tajništvo dobit će zadatak za provođenje procesa unutar stranačkih izbora i da sve stranačke prostorije, sva infrastruktura bude pod jednakim uvjetima dostupna apsolutno svima. Po prvi puta Hrvatska demokratska zajednica birat će po principu jedan član, jedan glas. Izborni procesi trebali bi početi 7. veljače, završiti 16. svibnja, a 15. kao što ste već i rekli, ožujka, bit će prvi krug, ako će biti potrebe, drugi krug 22. Dakle, za predsjednika stranke, za jednog zamjenika i za 4 potpredsjednika. Dakle, ranije smo imali 6, izmjenom statuta, kao što znate, vjerujem, bit će po novim pravilima 4 potpredsjednika stranke. Svima je u interesu, zajednički cilj, a to je da Hrvatska demokratska zajednica nakon unutarstranačkih izbora bude jedinstvena, da svi zajedno izađemo na parlamentarne izbore i uvjerena sam u još jedan četverogodišnji mandat još snažnijeg HDZ-a. Je li ovo zapravo i prilika da se utvrdi koliko zapravo HDZ ima članova, 200, 210, 220, a i danas se istaknula nekako u prvi plan i ta ženska kvota? Pa točno, vidjet ćemo glavno tajništvo, odnosno odjel za članstvo, barata se oko 208 tisuća, 210 tisuća. Vi znate da smo imali i nakon što je GDPR stupio na snagu, morali smo ažurirati članstvo, tako da će se na osnovu toga vidjeti koliko će potpisa biti potrebno prikupiti, možda ne 11 tisuća kao što ste vi rekli, ali mislim da će to ipak biti preko 10 tisuća, možda 10 400. Točno je, razgovarali smo i o takozvanoj ženskoj kvoti, međutim vidjet ćemo koliko će biti prostora, što ćemo se dogovoriti, o tome treba malo promisliti. Naravno da svaki član Hrvatske demokratske zajednice, bez obzira na svoj spol, ima pravo birati i biti biran, istaknuti svoju kandidaturu. A o tome, kao što sam rekla, bit će još riječi. Samo rečenica dvije. Danas na ovom sastanku nije bilo riječi o slučaju ministra Kujundžića. Ne, nije bilo riječi o ministru Kujundžiću zbog toga što smo imali puno razgovora, puno posla oko unutarstranačkih izbora. To je jedan veliki proces, mi smo velika stranka, imamo jako puno temeljnih ogranaka, općinskih organizacija, dakle sve gradske, županijske, najsnažnija politička stranka u Hrvatskoj. Želimo da procesi apsolutno budu transparentni. I zbog toga jednostavno za ovo i nije bilo danas prostora. Hvala na ovom razgovoru. Evo toliko ovdje ispred središnjice HDZ-a. Ponovimo, krenuo je proces unutar stranačkih izbora u Hrvatskoj demokratskoj zajednici.